Otkrili smo se 3 mjeseca na liječničkom pregledu. Bio je šok veliki. To teško to opisati sada. A što smo napravili? Išli smo od Mostara do Zagreba i do Njemačke na operaciju i nažalost nije bilo uspjeha. David je u vrtić upisan u siječnju prošle godine i to nije bio naš prvi susret s Davidom. Naime, David je i prije često dolazio u posjet vrtiću zajedno sa svojom mamom kako bi upoznao djecu, tete i prostor u kom će boraviti. Ali i prije Davida mi smo imali djecu s posebnim potrebama. Imali smo jednog dječaka sa oštećenim sluhom i jednog dječaka sa Downovim sindromom. Pa ne znamo za puno primjera jer je David dječak koji je u našoj županiji, što mi znamo, predškolskog uzrasta, jedino dijete slijepo. U Hrvatskoj imamo primjera i po uzoru na Hrvatsku i nekakvom logikom slijedi smo mišljenja da dijete treba ići sa drugom djecom, da ga ne treba odvajati. Mišljenja smo da treba biti uključen u život kao i sva druga djeca, bez obzira na svoju sljepoću, odnosno svoj hendikep. I da može i normalno se igrati i učiti kao i sva druga djeca, naravno uz pomoć stručnih ljudi i malo više žrtve. Evo, ta nam je prepričala ovu kratku priču. Da li bi nam David imao želju da ispriča priču? Nemam. Davide, što je raslo na jednoj čistini? Ali da bi mi slušao. Ama jesi, ti mi se slušaš. Nisam priču slušao ja. Jesi. Najljepša jela, samo je jedna. Gdje je rasla mala jela? Znači, ko zna nek digne ruku ili kaže kako hoće? Moja najveća briga je bila hoćemo li mi uspjeti se organizirati, odnosno stvoriti okruženje u kom će se David osjećati sigurno i dobro, u kom neće biti zapostavljen, okruženje u kom se neće osjećati drugačijim od ostalih. Ovdje moram napomenuti da mi u našem vrtiću nemamo nikog od stručnog osoblja. Tu mislim na psihologe, pedagoge, defektologe koji bi nam mogli pomoći u radu. Ali evo, nakon godinu dana rada ja sam zadovoljna postignutim rezultatima zahvaljujući svim djelatnicima vrtića koji su pokazali veliko razumijevanje, dobru volju i želju da mu pomogu. Davida su poprilično dobro djeca prihvatila, dobro se igraju s njim, čak se ponašaju zaštitnički prema njemu, znači u grupi se ponašaju tako da mu čuvaju mjesto, njegove igračke mu dodaju, pomažu mu, s tim da nikad ne ističu njegovu to da on ne vidi. A i on se jako lijepo snalazi s njima, pogotovo više voli se igrati sa djevojčicama nego sa dječacima i uvijek bira djevojčice koje su malo komunikativnije i otvorenije kao što i oni. Svira klavir kada on hoće, naravno što on hoće, i naučio je 2 pjesmice sam svirati, samo neće svirati kad ja kažem, već kad on hoće. Tako ide na glazbenu, odnosno ide u glazbenu školu 1 put tjedno. To je više kao nekakva igra i druženje, već klasično učenje. Dashing through the snow in dragon's open sleigh, all the fields we go, nothing called the way. That's a battery, make it in the sky, but I don't think it's time to see. Na dan svoga rođendana Isus je bio mal, da mu sanak bude slađi, anđeli mu zapjevali. Thank you.
kao prvo Davida što više osamostaliti, tako da se on može samostalno kretati, da nađe znači, stvari koje njemu su potrebne, da izvršava svoju osobnu higijenu što samostalnije, da se hrani sam i tako da se socijalizira sa drugom djecom u grupi, ali i da se nauči pravilnom ponašanju, znači da prihvaća program i rad koji se od njega zahtjeva u grupi prije škole. Još uvijek nije svjestan hendikepa, odnosno svoga stanja da je drugačiji i po stručnjacima to je sad period 6 godina pa nadalje kad će on vjerovatno postati u skoro vrijeme svjestan stanja da je drugačiji, kako će to biti, vidjet ćemo kako će reagirati, ali on se u svom stanju, odnosno u ovom svom životu dosta dobro snašao, vesel je, pričljiv je, društven je. David je dječak koji je jako inteligentan, dječak koji se veseli na sebi svojstven način, dječak koji vas iznenađuje svojim pitanjima i odgovorima. Ja sam presretna što smo mu omogućili da boravi među svojim vršnjacima jer on to svakako zaslužuje. Mi smo planirali da ga upišemo ovdje u redovnu školu osnovnu uz pomoć škole za slijepe iz Sarajeva. S njima surađujemo, imamo njihovu podršku, kod njih odlazimo povremeno na nekakve edukacije i uz njihovu pomoć i pomoć naravno osnovne škole i učitelja smatramo da će David biti uključen u redovne nastavne programe. Što se tiče knjiga i učenja, imaju u sklopu škole u Sarajevu za slijepe, imaju svoju tiskaru, tako da se sve što je na našem pismu može pretipkati na brajicu, odnosno sve se njemu može prilagoditi.